dobar dan još jednom. Veselimo se početku Hrvatskog prvenstva. Želimo, kao što je jedan rekao, nastaviti sa dobrim igrama, odnosno sa boljom igrom nego što smo prikazali zadnji put, ali sa pobjedom koju smo ostvarili zadnji put s pobjedama, želimo ući u Hrvatsko prvenstvo i dizati se iz utakmice u utakmicu. Očekuje nas protivnik s kojim smo posljednja 2,5 mjeseca, ja mislim ovo će biti 4. ili 5. utakmice s njima, 2 u kupu, 2 u prvenstvu, mislim da je ovo 5. znači jedno 2,5-3 mjeseca. Tako da se jako dobro poznajemo, da znamo šta nas može očekivati. Mislim da mi čak i njih bolje poznamo s obzirom na naše nove igrače. Očekujem kao i svaki protivnik da igra malo zatvorenije na Maksimiru, da čeka svoju priliku iz polukontre i kontre. Mi moramo se što bolje pripremiti u takvom načinu igre i tražiti brze rješenja i brze odluke da možemo na terenu i onda napraviti što ste tako ponašanje dobro. Eto, hvala Vjerujem da ste pratili transfere ostalih klubova u HNL-u. Rijeka, Hajduk, ostali malo, kako vam se čini? Pa dobro, tu vrte se uvijek neki slični igrači tu po Hrvatskoj. Nažalost, ekonomska situacija je takva kako je. Klubovi nemaju baš neka velika financijska sredstva da mogu neka nova lica dovoditi u HNL, osim mladih igrača, tako da u principu sve te igrače više manje poznamo. Stanje je malo, ajmo reći, malo se komplicira. Imamo Duju koji je na risu stopala, imamo Posjekotinu koji je šivao nakon utakmice, imamo Antovića koji smo najviše raubali tokom cijelih priprema zbog toga što na njegovoj poziciji nismo imali adekvatnu zamjenu, pa onda ćemo njega malo isto odmoriti. Imamo Joa koji ima neku privatnu obavezu koja je dogovorena već prije 2 mjeseca, koju smo znali da će biti, tako da će biti na ovakvu veću moć. Dinamo je imao većinom problema tamo početkom prosinca i godinu u godinu. Da li ste sada malo drugačije tempirali sezonu, formu? Da li mi, naš cilj je da djelujemo drugačije, a vidjet ćemo sada, ne mogu reći što će biti. Ja vjerujem i nadam se da će biti puno kvalitetnije i puno bolje. Pošto se ti uđe nekako i radi kore? Ma ne, to je. Još će trebati proći do idealne forme i toga trebamo biti svi skupa svjesni. Najvažnije da smo mi koji vodimo i koji dole radimo treninge, da smo svjesni toga i momčad također da je svjesni toga da može još puno kvalitetnije i puno bolje. Prvo bih rekao da nismo odigrali još uzrasnu utakmicu. Da se maksimalno moramo koncentrirati na tu utakmicu. Ponavljam presicu na kojoj sam bio nakon utakmice sa Žalgirisom. Negativne iskustva smo već imali, koja nas za sada nisu koštale glave. Vjerujem da će tako i ostati, ali da moramo maksimalno ozbiljno raditi utakmicu u Vilniusu, pa ćemo onda razmišljati šta će biti dalje. Informacija od jučer znali smo to od kraja kad smo završili sva prvenstva koji su mogući potencijalni protivnici, da može biti plus minus tada to ekipa da neko ispadne ili nešto, ali vidjet ćemo i ono sveće. Partizan se nudi kao super igrač. Pa mislim, ne bih volio za ono sad komentirati s kim ćemo, šta ćemo, ajmo riješiti Žalgiris prvo, pa onda ćemo razmišljati šta dalje. U kojoj poziciji bi htjeli do kraja prelaznog roka i kao trener dobiti ono pravo pojačanje još? Htio bi dobiti na lijevom ofenzivnom gdje igra Junior, htio bi da se Junior vrati, htio bi da se Taravelu vrati, htio bi da se Adi vrati, htio bi da se Kuseinović vrati. To mi je dobro. Nitko sa strane?
Ne treba mi niko, kad se oni vrate, ne treba mi niko. Naravno da je tržište do 31.8. Uvijek je sve moguće i ovako i onako, ali najveća mi želja da se povređeni igrači čim prije vrate. Zdravi u konkurenciju. Ajmo kako ih ponudno za igrače. Pa s obzirom da sam sad ovo trenerska kabina, ne dolaze te informacije, to što ne. Ali... Ne možeš ne zvuk. Ti čuješ?